There were strong wind against me to come, but I decided to come, and I'm nearly happy to be here. I didn't sleep last night, but I'm here. I decided to come here. 20 years ago, I visited a small house of where Ivo Andrić was a child in Visegrad, and this was a big moment for me. Velika je naravno čast i veliko zadovoljstvo činjenica da je gospodin Kanke danas ovde. Pratimo naravno njegov rad. On je čovjek koji je posvećen istini, koji je posvećen umjetnosti i samo priznanje koje je do sada dobio svakako govore sve o tome. A za Banja Luku, ovo je ponovo jedan dan u kome dočekujemo prijatelja, u kome dočekujemo čovjeka za kojeg gajimo najbolje osjećanja zahvalnosti za sve što je učinio u svom životu i svom djelu. Ovo je dan kada se prvi put u svijetu dešava da jedan Nobelovac posjećuje grad koji je posvećen Nobelovcu. I to je jedna od tih stvari koje su ovdje izvedene u posljednjih 20 godina za koju možemo svakako utvrditi da ne postoji nigdje drugdje. Ja sam jedan od najsrećnijih ljudi na svijetu trenutno zato što sam doveo čovjeka koji je od 70-ih godina do 2021. održao istu vjeru u umjetnost i vjeru u umjetnost kao svetu stvar. Meni veliko zadovoljstvo što smo mogli danas da se okupimo ovom prilikom i da uručim gospodinu Hankeu najviše priznanje Republike Srpske koje se daje ljudima sa izuzetnim zaslugama. Mislim da čovjek koji je toliko postigao u svijetu umjetnosti, odnosno književnosti i svega onog što je dao čovječanstvu za vrijeme svog stvaralaštva je neko ko zaslužuje da dobije tu nagradu. Dakle, hvala gospodinu Hankeu, on je ovdje rado viđen gost. Činjenica da je dobio ovo priznanje pokazuje kakav odnos imamo prema njemu, njegovom stvaralaštvu i konačno prema njegovom razumijevanju situacije u kojoj mi ovdje živimo i mislim da smo svi i osjećamo se počastovani. Reći ću samo, hvala ti brate i hvala ti brate. Lajkovačkom drugom ili bile za još jednim drugom.